Jučer smo saznali da još jedna agencija za naplatu potraživanja, famozni utjerivači dugova, ne brine o podacima hrvatskih građana koje koristi kako bi ih maltretirala i kako bi se na njima bogatila. Dakle, ovdje se radi o tome da u Hrvatskoj ne samo da ne postoji zakon koji bi regulirao kako radi ova djelatnost, već te agencije ne poštuju niti one zakone koje od njih traže kako će čuvati osobne podatke građana. Sandra je nešto govorila o tome šta to znači s aspekta sramoćenja, šta to znači sa aspekta zaštite ljudskog dostojanstva. Ali ja ću vam kroz jedan slikovit primjer pokazati što to može u budućnosti značiti za one čiji su podaci iscurili van. A to se u Hrvatskoj već događalo. Primjerice, netko može te podatke uzeti i u vaše ime sklopiti ugovor sa primjerice nekim telekom operaterom, vi ćete za mjesec ili dva dobiti na kućnu adresu račun i onda ćete se godinama natezati da dokažete da niste vi bili ti koji su taj ugovor sklopili. Upravo zbog toga postoje pravila o zaštiti osobnih podataka i upravo zbog toga oni koji vode baze podataka ljudi moraju paziti kako ih čuvaju. Ovime je nastala dvostruka šteta. S jedne strane sramoćenja, a s druge strane, dovođenja u rizik svih tih ljudi čiji su podaci iscurili, da se ti podaci na neki način zloupotrijebe. Mi imamo agencije, mi imamo utjerivače dugova koji ljude maltretiraju, a onda, još na ovaj način, jer nisu u stanju brinuti o njihovim podacima, ih dovode u rizik da im se stvori dodatna ekonomska, dodatna materijalna šteta. Zbog toga je ovo tržište i ovaj način poslovanja potrebno regulirati. Zeleno-lijevi blok i SDP su prije nekih mjesec dana u saborsku proceduru uputili prijedlog zakona koji bi regulirao na koji način se trguje dugovima u slučaju potrošačkog kreditiranja i stambeno-potrošačkog kreditiranja. Za otprilike mjesec dana steći će se uvjeti da tražimo da se to uvrsti u saborsku raspravu i ako do tada vladajuća većina ne bude to stavila na dnevni red, to ćemo učiniti mi. I Sabor će u roku od mjesec dana ili koji dan više o ovome raspravljati i glasati. Ali tu nećemo stati. Već ovaj tjedan ćemo u saborsku proceduru uputiti prijedlog izmjena Zakona o obveznim odnosima koji bi trebao regulirati pitanje apsolutne zastare za određene potrošačke odnose, ali ćemo tražiti i nešto izuzetno bitno. A to se odnosi ne samo za žrtve utjerivača dugova, već i za sve ovršene, a to je pitanje uračunavanja duga, odnosno uračunavanja plaćanja kod duga, jer mi u Hrvatskoj u ovom trenutku imamo takozvane neotplative dugove, gdje ćete vi cijeli život moći platiti kamatu, a da u glavnicu niti ne zagrebete. O tome je govorio i predsjednik Vrhovnog suda prije nekoliko dana i dat ćemo jedno rješenje koje bi trebalo pomoći ne samo onima koji su žrtve utjerivača dugova, već i svim ovršenima u Republici Hrvatskoj da im se barem malo poboljša situacija. I ono na čemu ćemo kontinuirano, pa upotrijebit ću tu riječ, jahati, je pitanje primjene direktive koju je Europska unija donijela prije godinu i pol. Dakle, svim državama članicama je stavljen alat na raspolaganje koji bi trebao urediti način rada utjerivača dugova. Ja želim čuti od vlade zašto su joj važni utjerivači dugova od njenih građana, pa tu direktivu ne želi implementirati u Hrvatskoj. Dakle, to je izuzetno važno pitanje. Rok je kraj ove godine, a mi još uvijek nemamo niti u savjetovanju prijedlog zakona koji bi tu direktivu, koja treba direktno štititi građane od utjerivača dugova, primijenio u Hrvatskoj. To je jedno izuzetno važno pitanje na koje nemamo odgovor, a mislim da ga ne samo mi, ne samo vi kao mediji, nego prije svega svi građani na koje se to odnosi itekako zaslužuju. Evo tu smo ako imate dodatnih pitanja. A kako su te agencije uopće došle do podataka maloljetnika, zašto ih oni imaju? Iz teksta članka možemo zaključiti da se tu radi o dva aspekta. Jedan je kad maloljetnik postane dužnik, primjerice zato što je naslijedio svog roditelja koji je bio primarni dužnik, što je donekle čak i opravdano, iako način na koji se to tretira i način kako se barata tim podacima i što se poslije radi tim maloljetnicima nije, ali proizlazi da agencije za naplatu potraživanja utjerivača dugova vode i baze podataka koje ne bi trebali, a to su takozvanih potencijalnih dužnika.
To je potpuno protivno pravilima o GDPR-u, odnosno pravilima o zaštiti osobnih podataka. Znamo da Agencija za zaštitu osobnih podataka provodi nadzor. Ja se nadam da će taj nadzor biti brzo završen i da će s jedne strane sankcionirati ove prijestupe koji su do sada utvrđeni, a s druge strane pomoći u tome da se spriječi da se ovakva zlouporaba i ovakvo kršenje zakona ponovi. Ali smo imali slične situacije, Agencija za zaštitu podataka je isto postupala, ali jesmo mi ikad vidjeli neki rezultat? Koliko je meni poznato, još onih velikih kazni koje su omogućene na temelju uredbe nema, a te kazne sežu i do iznosa od nekoliko desetaka milijuna eura koje se mogu izreći onima koji su povrijedili pravilo o zaštiti osobnih podataka. Ali netko još to nije. U Hrvatskoj su u jako malo slučajeva izrečene kazne i naravno da nisu bile izricane u ovim, da tako kažem, osjetnim ciframa. Ovo je primjer jedne strašne, strašne povrede zakona koja može imati direktnu štetu po građane koji su bili žrtva ove povrede osobnih podataka. Na dva načina. Jedan je onaj gdje im je povrijeđeno dostojanstvo, drugi može imati direktnu materijalnu posljedicu da neko s tim podacima ugovori određenu uslugu, a to se događalo. Takve situacije u Hrvatskoj su se događale. Nije nešto što sada izvodimo kao hipotetski scenarij. To se događalo. I ljudi mogu biti žrtve toga i poslije im trebaju godine da dokažu da oni nisu bili ti koji su sklopili ugovor.